Hoće li privrednicima u našoj zemlji konačno biti ispunjen barem jedan od zahtjeva? Očekuje se odluka Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine u vezi sa pomjeranjem plaćanja PDV-a na posljednji dan u mjesecu. Ovu inicijativu deklarativno podržavaju i pozicija i opozicija. Plati obaveze kad naplatiš dugove. To bi bila suština promjena koje privrednici žele u oblasti naplate PDV-a. Umjesto dosadašnjeg načina da se obaveze po tom osnovu obračunavaju i plaćaju na početku, traži se pomjeranje roka na kraj mjeseca. Za mnoge privrednike to bi značilo veliko olakšanje. Na domaćem tržištu je moral plaćanja prilično nizak, što znači da te male firme, ukoliko ne mogu naplatiti svoje račune, a moraju plaćati taj PDV, jako brzo dođu u nelikvidno stanje i možda u dio crne ekonomije su prisiljeni ići ili propasti. Priča o ovom problemu vodi se mjesecima. Do sada, međutim, nije postojala volja nadležnih institucija da se to provede u djelo. Inicijativu u proceduru ponovo je uputio zastupnik SDP-a Saša Magazinović. Bilo bi jako važno da svaki političar, bar na dan, sebe zamisli u cipelama privrednika. Mjesec dana vrlo brzo prođe i treba skupiti novac za plate, za poreze, pritome opstati na ovako nestabilnom tržištu. Ovakve izmjene bi značile olakšano poslovanje, manje troškove poslovanja kada je u pitanju zatezna kamatna stopa, a kada je u pitanju sam rok, zaista unapređenje likvidnosti. Ne može se predvidjeti kako će cijela priča završiti. Različiti su stavovi prvog čovjeka Vijeća ministara BiH i direktora Uprave za indirektno oporezivanje. Zahtjeve udruženja privrednika i obrtničkih komora podržavam. Isti su opravdani i sigurno će dovesti do poboljšanja poslovnog okruženja u Bosni i Hercegovini, jer će pomjeranje roka za plaćanje PDV-a unaprijediti likvidnost preduzeća, a smanjenje zatezne kamatne stope bitno smanjiti troškove i olakšati poslovanje. Mi moramo znati šta financijski iznosi kada se PDV plati 10. šta financijski iznosi kada se plati do kraja mjeseca. Stoga ni ne čudi opreznost inicijatora. Nek se niko ne ljuti, ali neću vjerovati u dobru namjeru dok to zaista ne vidimo konkretno pretočeno u zakon. Zvaničan stav do kraja mjeseca donijeće Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje BiH, a onda su na potezu Vijeće ministara BiH i konačno državni parlament. Do kada će sve trajati ne može se predvidjeti, pogotovo kada su političari uveliko zauzeti predizbornim poslovima umjesto redovnim obavezama.